Stari svijet je nestao. Onda u tom jednom smislu je stari čovjek i umro. Jako je to teško ljudima doživjeti, shvatiti, oprostiti se. Ljudima uopće nije, nažalost, još uvijek nisu svjesni što se desilo. Ono što se desilo, mi moramo izmisliti nove pojmove. Novo pojmovlje koje bi definirali novi život i kritički ga uporedili sa sobom, sa izazovima koje on ima i sa starim životom. I vidjeli što bi u starom zadržali, šta je moguće, što bi zadržali barem u sjećanju. Barem u sjećanju. Ako stari život nije moguć, sjećanje na njega jest. Ono što je donekle i problem. Stari život nije nestao zato jer je on intrinzički iznutra slomio svoje potencijale, nego je ekstrinzički izvanskom ugrozom korona poretka stavljena snage, stavljena zagrebe. Na taj način. A ono što isto tragično, mnoga od rješenja tog starog, tradicijskog života, i to ne samo zato jer sam ja stari, sentimentalan, nego imala su svoju kakvoću i rješenja koje se nude su, nažalost, ispod onih već ponuđenih. I zbog toga mnoge od stvari treba zadržati u sjećanju. A u čemu drugom? Kad starog svijeta nema, postaje sjećajan svijet. Posebno je ono ključno za odgoj i uzgoj mlađih naraštaja, koji uopće neće referirati na stari svijet, niće moći na neki način zamisliti što to znači trčati u hordi, što to znači imati družbu perekvržice, što to znači ljubiti na način Petrarke, na koji način bi se zamislili kako su ljudi živjeli prije 100 godina i njihovo iskustvo ljudskosti, što je smiješno primjerice u filmu Ko pjeva na zlone misli, jer bo taj film neće mladi ljudi biti glupi da ga ne razumiju, ali ono značinsko, komično, sadržajno, oni neće moći očitati. Taj svijet je za njih prošao, kao što je za nas prošao svijet antike, kako bi rekao, pa i srednjovjekovni svijet uvelike. Pa u tom smislu će svijet ranog građanstva, građanski svijet, je nesto kroz ovu pak s koronom i brzo moramo napraviti neke, budući mi ne živimo u svijetu, budući ovaj svijet nije više realan, on je digitalan, on je virtualan, mi moramo napraviti neke preparirane otoke. UNESCO oaze gdje ćemo vidjeti čemu su se divili, šta su radili, kako su bivali, trzve naši stari, s kojima mi nemamo zapravo previše veze, osim genskog pula kojeg dijelimo ni jedno drugo iskustvo, generacije koje je taj lom tako jako sasjeku poput moje, imat će živo iskustvo sjećanja, duše ne živo iskustvo stvarnosti, a kad odumru te generacije, neće biti više ni sjećanje na sjećanje. I potpuno će sve otkinuti se i otići u zaborav i tu će ući jedan novi falsifikat prošlog života, kao što mi danas zamišljamo kako su živjeli stari Hrvati, kako je bilo staro hrvatsko selo. To nema veze sa onim kako hrvatsko selo jeste zbilja živjelo prije, ne tako davno, prije svojih stotinjak godina. Tako da mi ćemo se ipak sad pridržavati ove znanstveno-tehničke racionalnosti kao svog osnovnog medicinskog načina. Svijet će biti naručljiv, isporučljiv, da bi on to bio i mi, i životinje, i biljke, i neživo bistvuće, mora biti isprepariran u resurs. Koji ću onda ja kao atomizirani građanin konzumirati u određenom roku pod određenim količinama. Pa ću biti naručen, zalučan u 11.30 utorkom kod frizera tad i tad. U tom smislu sve će biti na neki način kiborgizirano da bi bilo olakšano, ali utoliko i parcializirano i pripremljeno, preparirano da bi se konzumiralo. Da bi se moglo s tih susresti na rubu ljudskog svijeta, na rubu ljudskog svijeta, daleko od svih nas, postojat će priroda.
priroda, bih rekao, prostor i društvenosti, osim virtualne, će na neki način nestati, izgubit će onu tjesnost. Zapravo, nama je uvijek ono što je uvelike svima nama problem, naše teorije psihologijske, psihijatrijske, psihodinamske, jako su jahale po važnosti attachmenta, bondinga, vezanosti djeteta uz dijete, dijete uz majku, ali opće blizina čovjeka uz čovjeka, fizička blizina, ono, znate, meso uz meso, njuh, opip, dodir, pipanje bez homoseksualnih ili incestuznih konotacija je vrlo važno ne samo za dijete, nego i za sve nas. E, taj dio u ovoj prozračnosti, u ovoj razudaljenosti koja je sad nastupila, fizička, nećemo imati. Tako da, to je prvi put da ćemo to uopće moći iskusiti. Takvo iskustvo čovječanstva nema. Eksperiment jest unikatan. Mi smo se na njega osudili. Zašto ga smo osudili? Zato jer ovo jest naš izbor. Izvanjska opasnost nema tu snagu. Samo korona nema snagu, na sreću, ni španjolske influence, ni kuge. To je minornija pošast i bolest. To se na sreću i vidi, posebno kod ovako uspješno preventivnih mjera Hrvatskog kriznog stožera. E pa opet, gdje je problem? Znači, problem dolazi iznutra. Ugroza tog tipa će nažalost biti, njih i ima među ljudima. Problem je u odluci suvremenog građana koji je ipak proizveden od ovog znanstveno-tehničkog pogona, proizvodnog pogona koji proizvodi gomile roba koje se moraju kupiti. Ko kupuje te robe? Narcističke individue, konzumerističke narcističke individue koje misle da im treba što im i ne treba i koje kao svako zrnce pijeska u pustinji precjenjuje svoju sudbinu za svoj život, važnost svog života za sudbinu svemira. Ali samo taj narcizam i to vlastohleblje i ta gramzivost tih statusnih potreba jamči da se svi ti proizvedeni potrebni predmeti moraju i kupiti, moramo ih osjetiti kao potrebne. To ne može ići bez precjenjivanja sebe iznutra, bez promjene svog unutarnjeg selfa. Pa onda, u tom smislu, mi već jesmo u predkoronaškom dobu, zato nas je ona toliko uzbudila. Ona objektivno nema karakteristike, ali u sklopu sa ovim što mi jesmo subjektivno, ona djeluje puno gora od srednjovjekovne kuge. U tom smislu, ona prijeti čemu? Korona prijeti mojoj vječnosti, mojoj dugovječnoj vječnosti. Ona ipak sugerira da možda ja ipak neću živjeti vječno. Pa čak možda ni dugovječno, da neću moći dobaciti 90. ni 120. E sad, to je razočaravajuća vijest, vijest koju se bojimo uopće smrti, kako bi rekao, da bi pristali da je dosta teško vremešne organizme koji su stariji od 75 održavati u životu po svaku cijenu. I da su ti organizmi onda budući su konačni, budući su smrtni, budući su ljudski, ali kad ne bi bili ljudski, ne bi bilo to problema, ali sva naša nevolja proizlazi iz činjenice da smo ljudi, da smo živi. Sad, ne do Bog većeg zla, rekao bi čovjek prije 100 godina, a mi upravo u tome vidimo veliko zlo. Jer zaista je teško fragilne organizme 80-godišnjaka, 90-godišnjaka držati u životu. Iste te osobe, baš kao i mi, držimo se svjetonazora anoretičnih vegana, jedemo malo, ako i to, samo zdravo, izglađujemo se i mahnito se prihvaćamo terora zdravih životnih stilova, vježbamo i pomlađujemo se. Ali u 90. otprilike ta taktika zakazuje. I fragilni smo i mogu nas izvanjski agensi. Napori domaćina nisu dovoljni. Onda treba eliminirati izvanjski agens. U ovom slučaju prvi koji se pojavio, oni enti koji se pojavio ljudima u stoljećima zapadnog društva, ali prvi koji se pojavio na ovoj unutarnjoj platformi narcističkog konzumerizma, narcističke individue, fragilnog selfa, jest korona. I odmah je zaveo tu jedan poredak korone koji je tu za biti stalno. Znači, bez obzira koje predradnje ja napravio da bi živio 140 godina, u 90. sam već u tome osujećen,
iz same činjenice da sam živ i da sam čovjek, proizlaze rizici da bi mogao biti srušen, da bi mogao stradat, da bi mi mogao nešto iz okoliša, iz konteksta osujetiti u projektu moje osobne besmrtnosti i dugovječnosti, kako god hoćete. Što zapravo znači da moram kontrolirati kontekst. E, ovo je pokušaj kontrole konteksta. Ovo je prvi pokušaj kontrole konteksta. Ozbiljan epidemiološki, planetarni, globalni pokušaj kontrole konteksta. Ljudima se on isplati. Jako su puno izgubili. Ne znam koliko su dobili, ne bi se štel mešati, mislim, mešam se naravno čim pričam o tome. Jako su puno izgubili, ali svejedno se isplati. Očito je da ne misli, nego samo se boje. Da je bolje i loši život, ali život, nego nego da se oprosto života koji nema dostojanstvo života. Znači da je bolje 70 dobro nego 90 nikako, ili 140 nikako, 90 je već mnogima malo. To je ono, i kroz naše stare mi se borimo za samih sebe i borimo se zapravo zbog činjenice da sve koje sam dodirno ja, čijeg sam ja legla potomak i koje je moje leglo, je sam svet. Jel? To je ono, bilo bi šteta da ode ikad i bolje nikad nego ikad, a ako već mora ikad, onda bolje u najmanju ruku preko 130 godina. I tako da činjenice vlastite smrtnosti bližnjih odjednom kao je novo otkriće suvremenog čovjeka. Kao da smo mi prvi ljudi koji su boluju doživotno od svoje vlastite smrtnosti, kako bi rekao, koji ne mogu prihvatiti činjenicu izazov anihilacije, ništavila, da ih neće biti, da su imaju prenatalno i post mortalno ništavila. U tom smislu to jest taj kontekst u kojem se nama desila korona, u kojem je ona zavladala nama, u kojoj smo je dopustili da zavlada i u kojem se ona ipak artikulirala jedan poredak koji je globalni, internacionalni, sad će se nacionalne države izdogovarati, pa će internacionalizirati te opcije suradnje i života poslije korone. Mislim, ima li života poslije korone? Da, naravno da ima. To je neki oblik živosti, nekog životarenja, nekog humanoidnih forme koje se isprepliču, kako bi rekao, u punom smislu to nije život. Ali strah je toliko da je bolje manje, a dulje, nego puno i pravo, a kraće. Tako da mi nemamo dvojbi oko toga šta smo izabrali. Onda idemo izabrati ovo ostalo. Onda idemo prihvatiti da tog života zapravo nema, da to nije život, ali što nam je onda se radi zapravo? Mi vidimo da se već masivno, da uopće govor poput ovog je politički nekorektan i ima aspekte morbidnog zastranjenja. Ne mogu se, suvremena emancipiranost ne dopušta da se ovako otvoreno govori o ovoj temi, kako bi rekao. Ona to želi pregaziti prisilnim optimizmom, koji se uglavnom sabire u bedastim porukama. Nisu oni koji govore glupi, da ne bi se mogli sada, su ni bedaste. Oni ih prihvaćaju kao ne bedaste, zato ne žele misliti. A ne zato ne mogu misliti. A ne žele misliti jer se boje. Utoliko postoji, na snazi će se pojačati i bit će sve jači masivni falsifikati tog prisilnog optimizma, gdje će ispast da ne samo da je nije isto koji prije, nego da je bolje, da i bolje, da bi svako ko bi smijenio staro za novo, rekao bi, kako staro, daj mi novo, ovo je život. Ja sam nisam vode napio dok nije korona došla, nisam života naživio. Utoliko će ti falsifikati biti masivni i obvezatni. Oni će biti jedna vrsta šampona kojim si mi svi peremo mozak. Na rubu svih toga, prstaće te skoba, depresija,
nezadovoljstvo. Istina će se, pucat će naravno taj fantazam falsificirani emancipiranog društva suvremenog zapada i država razvijenog zapada, ali velim dok se ne tiče nas sami, dok nije ugrožen, mi ćemo ga tjerati. To je naša jedina opcija. Možda to nije bila jedina opcija koju je zapadni čovjek imao. Evo, on je legitimno, slobodno optirao za nju. U tom smislu, zapadni čovjek je odlučio da više ne želi biti, niti želi stari svijet, niti želi biti stari čovjek. On mora za novi svijet, svijet u poretku korone, biti novi čovjek. I onda u tom smislu on zaista prestaje biti čovjekom, on nadilazi čovjeka, pretvarajući se u posthumano, u transhumano biće, u tehnohumanoida, što zapravo znači da temeljno prema sebi, svijetu, Bogu, prirodi i naravi uspostavlja tehnički odnos vrlo nalik onome koji ima prema vlastitom osobnom vozilu, gdje onda on pregledava, mjeri svoje tjelesne funkcije kroz svoje bioekstenzije kao pokretne laboratorije, gdje minuciozno nadzire razinu krvnotlaka, temperature, hormonske levele i može ih promptno regulirati, ne bi li si disregulacijom ugrožio svoju dugovječnu vječnost, i kroz kompjuterske digitalne formate on će biti upozoren gdje mu prijeti opasnost drugih bližnjih ljudi kao ugrožavajućih bića koje nose lom u njegovom svijetu i nose eventualno virus, nose viruse, nose buduće ugruze. Tako da će na neki način imati, postoje neke sigurnosne zone koje su oko nas, koje ćemo mi detektirati kroz digitalne bioekstenzije, biočipove koje ćemo sve više sa sobom imati. Da bi to postigli, mi ćemo morati i svoj život, i svoj način razmišljanja, i način percepcije, i način i emotivnost, afektivitet, prilagoditi onom mašinskom. Odnosno, mi ćemo sve više morati svoje neurokognitivno funkcioniranje prilagođavati kompjuterskoj tehnologiji i tehnologiji naprosto, jer mi postajemo dio tehnologije i samo racionalitet tehnologije nas može održati u životu, njemu se moramo prilagoditi. On je zbiljski subjekt povijesti. Nije sad da je suvremena tehnologija jedno očitovanja suvremenog čovjeka. Ne, suvremeni čovjek je jedno očitovanja tehnologije. Tehnologija je subjekt, čovjek je jedan efermeni dio, pasivni promatrač, nekog koji je ukrcan, prošao je, zastario, pa i umro bi se reklo u jednom prenesenijem smislu riječi. Tako da on je da se tu tehnologija suvremena i računalni sklopovi se više prilagođavaju čovjeku, ali i čovjek svoj način otvaranja svijeta prilagođava mašinama, kako bi rekli, postaje u sve većoj mjeri mašinski, čovjek postaje artificial tehnohumanoid, i na taj način i nutrina suvremenog čovjeka, posebno mladih ljudi koji su genuino izvorno rođeni u tom miljeu, kao svom prirodnom staništu i načinu mišljenja i razmišljanja. Oni, njima će biti lakše živjeti u ovom post humanom svijetu, nego hibridnim nakaznim bićima put mene, koji je jednom nogom amo, drugom tamo, koji ne može prežaliti staro, ne može se prilagoditi na novo. Ono što će suvremene ljude smetati u tom pokušaju da budu transhumana bića, posthumana bića, humanoidi, homohibrzi, je činjenica da ne mogu ipak, dok su ljudi, pregovorje činjenice su ljudi, pa nisu ptice. Ja bih rekao, pa će ih to smetati, odviše ljudsko u njima. Biće neurotizirani jer ne mogu ne biti ljudi. Kao što smo mi stari patili jer nismo u dovoljnom smislu ljudi,
oni će patiti što nisu dovoljno u smislu ne ljudi ili posthumana bića ili humanoidi ili kiborzi na taj neki ovoga način. Tako da, poreda korone je puno veći po meni događaj nego što nama čini, da je to pitanje sraza jednog ili glupih virusa niže do srednje razine opasnosti s ljudskom vrstom. Ovo je prvi put da je čovječanstvo na jednu minornu, relativno minornu opasnost odreagiralo tako masivno, tako globalno, sa toliko preinakama i zahvatima koji će promijeniti našu svakodnevnicu na način da ona više nikad neće biti ista, nikad neće biti stara, sigurno da možemo očekivati da će biti bolje. Sigurno da će biti prostora kompromisa. I to tako usvojene sa tehnički termin relaksacija. Ta relaksacija nije dobra kod termin, to je samo za one stare koji ne mogu preboliti, kojima je srce sprženo u stanu. Jer, kako smo rekli, ako kaže prihvati izazova, da mi moramo prihvatiti, mi se ne želimo, mi možemo opet, ako smo izgubili, mi se ne možemo praviti da nismo izgubili. Prihvati poraz. Prihvati poraz kao poraz, bez gorčine i konstruktivno zavedi opciju platforme konstruktivnog pesimizma da vidimo ima li života nakon poraza. I ako smo izgubili, nismo izgubili sve. I ako smo izgubili, imali smo i zlatno doba. I da mi čak se možemo sjetiti. Ako smo izgubili, vidjet ćemo što smo izgubili. Sad, iz ove perspektive nam mnogo toga što je nije jasno. Kažem, mislim da je ova vrsta promišljenja na neki način zabranjena. Sada je predaleka, ona dolazi iz budućnosti ono što nas čeka. Mi ipak čekamo da svijet ponovno postane normalan, a on to ne može. A ne želimo prihvatiti izazov. A zapravo o izazovu ne želimo ni misliti. Jer mi nemamo s čim misliti. Naša mišljenja su ovoga mišljenja starog svijeta sa idealizacijama starog svijeta. Za novi nismo rođeni, a već smo ukrcani. Ali, kažem, to je jedna gigantomahija, jedna odluka sudbine. Tu kažem, zaista je fatalizam zdravodušnje sudbine, kako su imali stojci, sugeriram da prihvatimo stvari i da se i mirimo da je čovjek slamka na vjetru u mnogo čemu jeste, i ne samo čovjek, nego i čovječanstvo, i da je to krhka biljka i da svaki živi organizam ima svoje rođenje, djetinjstvo, mladost, zrelost, starost pa i smrt, svako od nas, pa utoliko možda i čovječanstvo kao cjelina, da moramo razne opcije toga promisliti, da jedno vrste dekadentnosti, jednog starenja koje smo doživjeli, jednog poraza koje smo doživjeli. Ne možemo ga pretvoriti u pobjedu i to znači prihvatiti izazov. Ajmo prvo prihvatiti. Ovo, ostani doma, zaključno moram reći, smo promašili. Jer mi nismo došli k sebi da bi imali, da bi bili u dubljem smislu ili jako svjesni sebe, da bi imali nekako ja koji bi onda ostalo doma, a doma nemamo. Imamo betonske kutije, staništa, obitavališta. Sad nam se sugerira da ostanemo bez zavičaja, ali to nije. To je bio samo isto bezlični postapokaliptični socijalistički okoliš, a ne zavičaj u tom smislu. A sad ne smijemo ni njega. Ostali smo bez drugih. Drugi su postali pakao. E sad, ako to znači ostani doma, ostavi u betonskoj kutiji, drži razmak, desocijaliziraj se, nek ti otuđenje bude normativ, izgubi prostor društva i društvenosti. Ostaje nam ove dva pojma prihvati i izazov. Ako prihvaćanje možemo prihvatiti kao ono što je izgubljeno, da je nepovratno izgubljeno, jer samo tako se možemo otvoriti za ono što još nije izgubljeno da nije izgubljeno. Ili sa aspekta platforme konstruktivnog pesimizma možemo sagledati što još nismo izgubili i onda vidjeti kako prihvatiti izazov. Mi se jako opiremo u tom prihvaćanju izazova, tako da o tom pojmu izazov ne smijem sada ni govoriti. Ne bih ga htio zloviti, ne bih htio reći šta on podrazumijeva, on je posebna, zasebna tema za ljude
koji znaju da je istina uvijek ružna i da istina boli i da ne ide nikom od nas ni zlako. Eto, time bi ja zaključio govorancu na temu imali života posle korone i na koji način ga nema. Sigurno će doći razdoblje kad ću se ja moći vratiti svom starom identitetu sebe kao psihijatra i izložiti temu za koju sam rođen o tome kako ludilo uzroče udarac. Ali ovo je znak jedne paralize, jedne rupture između svjetova, da ne postoji ni jedna druga tema osim ove imali života posle korone. Hvala vam lijepo na pažnji. Evo, vidiš.